pročelje Osječke osnovne škole Frana Krste Frankopana pod kistom mladih osječkih umjetnika pretvara se u pravo umjetničko djelo. Stare oštećene zidove od sada će krasiti motivi prirode i cvijeća, na kojima ovih troje studenata Akademije za umjetnost i kulturu marljivo radi već nekoliko dana. Definitivno mi je predrago što zapravo sudjelujem u ovom projektu jer ima ogromni potencijal. Zbog socijalne angažiranosti i općenito zapravo što se na ovaj način približava umjetnost puku, recimo, koji inače ne bi išli u galeriju i vidjeli neka umjetnička djela, a na ovaj način imaju aktivnu fasadu koja zapravo cijelo vrijeme komunicira i sa čovječanstvom i sa svim ostalim. Prvi put se susrećem sa ovako velikom površinom koju se treba oslikati i dosta je drukčije od, na primjer, slikanja po platnu, iako se ja koristim uglavnom većim formatima, ovo je definitivno jedan veliki izazov, ali mislim da ću se nastaviti baviti time u budućnosti. No nisu samo umjetnici zaprljali ruke bojom, već i volonteri koji su im pomogli da cijela priča bude što uspješnija. Prije sam sudjelovala u sličnim projektima i mislim da je umjetnost općenito važna za zajednicu i da se jednostavno trebamo nekako približiti umjetnosti. Zašto voliš volonterski rad? Pa nekako mi se čini da je to produktivan način za potrošiti vrijeme i nekako osjećam se da tako vraćam zajednici. Ja sam malo pomagala ovu pozadinu bojati, bilo je ono stvarno super, smijeh, glazba, učenje od umjetnika, gledanje kako oni napreduju u svojem radu. Ideja je nastala još prije godinu dana te se bavi pitanjem kako s intervencijama na oku neugodnim pročeljima kreirati mjesta u kojima će se mladi, ali i zajednica osjećati ugodno. A u njenu realizaciju uz školu uključila se i Osječka udruga za kreativni razvoj. Imamo već duže godina s njima suradnju sa profesorom Matokovićem sa Umjetničke akademije i sa njegovim studentima. Izvrsno surađujemo i sada smo u suradnji sa gradom Osijekom kao našim osnivačem i županija će isto dijelom sudjelovati u pomoći, evo, za izradu ove krasne fasade koju vidite ispred sebe. Osim što će na ovaj način oplemeniti prostor škole, čitava inicijativa, dodaju, ima i edukativni karakter. Tako da smo na učiteljskom vijeću sa učiteljima došli do određenih pojmova koje smo htjeli da su na fasadi, kako bi učiteljice razredne nastave i predmetne nastave mogli izlaziti sa učenicima van i učiti o bojama, ritmu, ali i o bioraznolikosti kopačkog rita. No tu ne planiraju stati. Planiramo oslikati i dvorišnu stranu zgrade i zapravo imamo još nekakve ideje koje sad vidjet ćemo u kojem ćemo smjeru razvijati, ali imali smo jednu ideju gdje bi možda i sa QR kodovima oplemenili te nekakve pojmove, pa onda djeca bi mogli interaktivno zapravo učiti i na taj način. Oslikavanje murala započelo je 19. lipnja, a osječkoj javnosti svečano će biti predstavljen sutra u 10 sati.